U Kaštel Gomilici otvoreni su Hrvatski dani male brodogradnje i turističkih atrakcija. A što se sve nudi, odlazimo provjeriti do Jelene Tešije. Jelena, što sve posjetitelji u Kaštelanskoj marini mogu vidjeti u iduća 3 dana? Adriane, ovdje je ovogodišnji sajam stavio naglasak upravo na plovila hrvatskih, dakle domaćih proizvođača. Bit će tu i 2 premijere. Jednu možete vidjeti upravo ovdje iza mojih leđa. To je ovaj plavi brod koji je namijenjen za ribarenje, ali kažu njegovi proizvođači i za odmor. A ispred njega nalazi se također i najveći gumenjak ikad proizveden u Hrvatskoj od 15 metara. Tu je također i različita nautička, plažna, ronilačka oprema koju posjetitelji mogu vidjeti. Više o svemu reći će nam naš gost, organizator gospodin Branimir Matijaca. Dobro večer, dobrodošli. Evo, što ovogodišnji sajam sve nudi, koliko izlagača, što je najzanimljivije? Znači, evo ga, po 13. put za redom u ovom suncem okupanom marini u Kaštelima okupili smo hrvatske proizvođače plovila, ponuđače nautičke opreme, pregršt interesantnih turističkih proizvoda, turističkih atrakcija, brojna natjecanja, dakle sve na otvorenome. I evo, nakon ovog dužeg vremena, na neki način izostanaka i organizacija ovakvih manifestacija na otvorenom, ponovo smo skupa i to nas raduje i veseli. Što je najzanimljivije što posjetitelji mogu vidjeti? Apsolutno sve. Dakle, u kontekstu nautike, dakle od samih plovila koje će biti spremni za probne vožnje, od nautičke opreme koja će se naravno moći probati, testirati i tako dalje, do turističke atrakcija, do brojne opreme koja je namijenjena turističkoj renti. Sve to na jednom mjestu je kod nas i tu smo, evo, da svima izađemo u susret maksimalno. Evo, zašto je važna hrvatska brodogradnja i kako vlada zapravo može pomoći malim proizvođačima? Znamo da je vas dotakla zapravo ova korona kriza. Evo vidite, ova plovila iza nas, između ostaloga, namijenjena su raznim namjenama. Dakle, od turizma, od komunalnih potreba. Sve to što koristi hrvatski kupac, sve to što koristi hrvatsko priobalje i otoci. Prema tome, mislim da je nepotrebno govoriti koliko bi zapravo pomoć i intervencija države ovakvoj tipu proizvodnje pokretnina na moru bila potrebna i ja sam uvjeren da država, zapravo nadležne institucije sve rade po tom pitanju. Naravno, sami proizvođači su dovoljno žilavi, bore se i evo tržištu nude svake godine nove proizvode. Što je možda najpotrebnije da vlada sada napravi? Pa gledajte, čitav je niz mjera koje su moguće i koje su potrebne. Naravno, udruženje male brodogradnje intenzivno vodi pregovore sa nadležnim ministarstvima i radi na tome. Ja sam uvjeren da je hrvatska vlada itekako prepoznala hrvatsku malu brodogradnju i da će ponuditi svu potrebnu pomoć. Hvala vam na ovom razgovoru. Za kraj dodajmo još samo kako će sajam biti otvoren do nedjelje, a za sve posjetitelje ulaz je besplatan.